Pa od ranih jutarnjih sati intenzivirala se potraga sa maksimalnim brojem od policijskih službenika, pripadnika Gorske službe spašavanja, pripadnika vatrogasnih postrojbi, javne vatrogasne postrojbe grada Dubrovnika, dobrovoljnih vatrogasnih društava, vatrogasnih postrojbi Konavala i Župe Dubrovačke, mještana, djelatnika hidroelektrane. Traži se još uvijek i na kopnu, i na moru, i iz zraka, i sa brodova. Dakle, tu su dva policijska plovila. Tu je od sinoć plovilo obalne straže, koje je nešto veće plovilo, tako da ono može biti i na otvorenom dijelu mora, akvatorija. Tu je i helikopter Ministarstva unutarnjih poslova, koji je bio u zraku nepuna 3 sata, sad je trenutno uzletio i puni se gorivom, nakon čega će ponovo uzletiti. S obzirom se donekle smirile prilike na moru, pripadnici specijalne jedinice policije će preroniti, to je sad u tijeku, okolne otočiće. A jesu li pripadnici Hrvatske gorske službe spašavanja, hoće li oni pregaziti ovo Supetar, Mrkanu i Bobaru? Oni nisu trenutno na Mrkanu i Bobari, tamo su pripadnici vatrogasaca, koje postrojbe točno ne znam, ali tamo su vatrogasci, međutim, s obzirom da se radi o izrazito nepristupačnom terenu, čeka se smirivanje ovih vremenskih prilika gdje bi onda uz pomoć policije bili prebačeni pripadnici gorske službe spašavanja u takozvanim neprimočivim ili suhim odijelima i sa kajacima, kako bi mogli što bliže prići obali, jer policijsko plovilo i plovilo odvalne straže ne može prići blizu kopna. Užasno su loši vremenski uvjeti, mnogi Dubrovčani žele pomoći izaći na more s barkama, evo što možete što poručiti? Pa kao što smo već naglašavali, svaka pomoć je dobrodošla. Činjenica je da evo sami smo svjedoci vremenskih neprilika, nikako nam ne idu u korist. Imali smo upite građana, predstavnika građana, dali smo im na neki način, ako tako mogu reći, suglasnost da to naprave, međutim da vode računa o svojoj sigurnosti i svjedoci smo da nema puno brodica na svu sreću sad, jer more nije tako zaplovljeno. Što očekivati možda poslije podnevnim satima i mislim do kad tu uopće mogu biti brod obalne straže i helikopteri? Pa oni će tu biti do daljnjega, dakle nema nekakvih ograničenja, čekamo smirivanje situacije kako bi se ta potraga i dalje nastavila, odnosno intenzivirala. Istraga gotova, DORH će nešto popodne vjerovatno priopćiti. Kako je stanje u elektrani, je li to dovedeno ured, je li vi to znate, ima li kakve ugroze za ikoga? Pa, s obzirom, tamo nema više izdimljavanja, međutim još ima neugodnih mirisa usred svega onoga što je tamo gorelo, a